U Domu hrvatskih branitelja jutros je obilježena 75. godišnjica Udruge gluhih i nagluhih Istarske županije. Udruga je osnovana 5. prosinca 1948. godine. Glavni inicijator i prvi predsjednik udruge Rudolf Đadresko formirao je prvi gradski odbor Saveza gluhih Pule, pa su samim time udareni temelji organiziranog djelovanja radi osposobljavanja gluhih osoba s područja Istre za razne djelatnosti. Iako je u Istarskoj županiji trenutno evidentirano oko 1600 gluhih i nagluhih osoba, udruga broji oko 80 članova, a jedan od većih izazova s kojima su suočeni je zapošljavanje. To je jako teško, jer sad nedavno smo započeli jednu gospođu Avu, smo zaposlili u arheološki muzej. To je prvi znak da napredujemo. Moramo se truditi da svakog uguramo, da dokažemo da su sposobni, samo treba biti strpljivi. Mjesec dana makar mu pružiti šansu i nakon mjesec dana će dokazati svoje kvalitete. Članovi udruge slabo su aktivni, stoga se mi u predsjedništvu trudimo što više približiti ih zajednici i integrirati ih u društvo, istaknuo je tako Jolić. Sudjelujemo u puno projektima u kojima se puno piše, radi. Imamo dobru tajnicu Almu Zulim koja je aktivna u svemu, podržava nas svih. Jako sam zadovoljan sa situacijom. I iznenađen sam da već 75 godina guramo dalje. Napravili smo nešto lijepo, javno i mislim sve pozitivno. Gluhe i nagluhe osobe često u komunikaciji nalaze barijere i zato je uloga prevoditelja u povećanju njihove kvalitete života neupitno velika. 75. godišnjicu rada udruzi je čestitala i zamjenica pulskog gradonačelnika, istaknuvši kako je riječ o jednoj od najstarijih udruga osoba s invaliditetom u Istri. Kako bi se oni što bolje uključili u zajednicu, kako bi imali što kvalitetniji oblik življenja, kako bi im se omogućio adekvatni oblik obrazovanja, mogućnost zapošljavanja i socijalizacije. U svemu tome važnu ulogu ima upravo udruga koja pruža pomoć i podršku u svim životnim situacijama, ali isto tako je i neupitna podrška grada Pule koja je prisutna i koja će biti prisutna i nadalje. Hvala vam.